Ovo ovdje je bijeli luk, češnjak, zasađen u jesen. Ja sam ovu gredicu malčirao sa bujadi i kao što vidite, bijeli luk je jednostavno prošao kroz bujad. Izuzetno dobro napreduje. Zemlja je ostala vlažna i rastresta, tako da nije potrebna nikakva obrada zemljišta u proljeće. Namjerno sam ga zasadio uz jagode. Poznato je da bijeli luk izbjegavaju gotovo svi štetni insekti. Na taj način bijeli, ali i crveni, odnosno ljubičasti luk su odlični susjedi jagodama. Obe vrste luka svojim mirisom tjeraju brojne štetočine od jagoda. Naravno, ne možemo baš pored svake grede sa jagodama posaditi i neki luk. Međutim, ukoliko jagode sadimo bez folije, između redova, između dva reda jagoda, može se slobodno zasaditi jedan red bijelog ili crvenog luka. Ukoliko jagode sadimo pod foliju, možemo pored nekoliko živića u redu zasaditi čen bijelog luka. Evo, ova srednja greda je malo podalje od gredice sa lukom i jednostavno uzmemo čen bijelog luka i zasadimo pored živića jagoda. To uradimo na nekoliko mjesta. Luk će tu nesmetano rasti, formirati glavicu, a svojim mirisom on štiti jagode od štetnih insekata. Prema nekim izvorima, bijeli luk u jagodama smanjuje mogućnost pojave paučinara i do 50, pa čak i 60%. Također, trulež plodova jagoda, što je ponekada veliki problem, je znatno niža nego u zasadima koje su podalje od bijelog luka i zbog toga, ukoliko je takav slučaj, ova sadnja bijelog luka uz živiće je vrlo poželjna. Bijeli luk je inače vrlo poželjan komšija gotovo svim vrstama povrća, a nekada su se na istoj gredi gajili bijeli luk i salata ili bijeli luk i spanač. Salata i spanač sprečavaju nicanje i rast korova, a bijeli luk jednostavno tjera štetne insekte i puževe od ove dvije vrste povrća. Mahunarke ne podnose lukove i o tome treba voditi računa prilikom njegove sjetve. Znači, na što više mjesta poželjno je zasaditi čen bijelog luka pored živića jagoda. Nije loše ako smo u mogućnosti bar svaki drugi živić obogatiti, da tako kažem, strukom bijelog luka.